Kažu da je suočavanje sa prošlošću eliminacioni test demokratije. Pa mi pitamo da li se naš aktuelni zločin, jer se naročito od srpskog društva očekuje da se suoči sa tom prošlošću, zamera mu se i unutar samog društva i van njega da nije dovoljno hrabro i spremno na to suočavanje. Znači, mi onda postavljamo pitanje da li se taj aktuelni zločin koji tretiramo, o kome razmišljamo, može posmatrati van jednog šireg istorijskog i društvenog konteksta. Postavljamo mnoga pitanja, ali zaključujemo na kraju da je suočavanje sa prošlošću neminovnost, da od toga ne možemo pobeći, da se s time treba suočiti, što pre to bolje. Naravno, pritom imajući jednu svoju moralnu vertikalu, jednu svoju moralnu odrednicu, šta je ono zbog čega treba da se izvinjavamo, da se stidimo i tako dalje, a šta je ono što treba da podvučemo kao crtu koju smatramo da nismo prešli prag odbrane kao društvo u jednom teškom i kritičnom vremenu. To nije lako, o tome i pričamo o ovoj sesiji. Mi smo pre ove večerašnje teme obrađivali dve teme. Jedna je Slobodna država Kongo, o stravičnim zločinima koje je jedan kralj, strašan kralj belgijski, počinio u toj zemlji. Sve ove teme koje obrađujemo nisu neka daleka prošlost. Dakle, mi ne pričamo o 17. 16. veku i tako dalje. Mi pričamo o 20. veku. Pričamo o datumima koji su mnogima od nas bliski po godini rođenja, životu i tako dalje. Taj strašni Leopold Belgijski je napravio pustoš u velikom Zairu. Pričali smo o njemu i pričali smo o čovjeku bez prošlosti i budućnosti. Znači, pod pričom nevladine organizacije, što bi danas rekli, a tada jednog udruženja međunarodnog za borbu protiv ropstva, došlo je do strašne eksploatacije, do brutalne eksploatacije svih resursa Zaira, pre svega zlato, slonovače, najviše kaučuk. Svi stanovnici, njih oko 20 miliona, su zapravo bili na prinudnom radu. To je bila privatna država belgijskog kralja. To zapamtite zato što ćemo se to vraćati. Dakle, to su bili privatni poduhvati kojima su matične države dale određenu vrstu suverenosti da nastupaju njihovo imena u trećim zemljama Afrike, Azije i tako dalje. Znači, taj brutalni logor je stanovnike Zaira košta između 6 i 10 miliona ljudi, govoreći o životima njihovim. Koliko je udova posečeno, sakaćeno, za one koji nisu skupili dovoljno kaučuk, o tome smo dosta pričali, i o čoveku bez prošlosti i budućnosti nesretnom na sali. Tada je parlament Belgije doneo odluku da se oduzme u jednom momentu taj mandat kralju Leopoldu, nastavljena eksploatacija potpuno, ali je ta represalija, ta brutalnost bila daleko, daleko manja. Ovo je isto važan moment. Dakle, nigde danas, koliko sam ja uočio, ne postoji svest o nekoj vrsti potrebe za izvinjavanjem ili kajanjem ili barem nekom vrstom odgovornosti prema periodu kolonijalne eksploatacije. To se smatralo potpuno normalno. Dakle, eksploatacija je u redu, samo ti dramatični vidovi brutalnosti, oni nisu u redu sa današnjeg stanovišta. Kako god, Zair je dobio nezavisnost, iznenada, a vi danas u Briselu možete odsesti u hotelu Leopold, u braseriji Leopold, popiti pivo ili pojesti neko jelo, proći kroz trijumfalnu kapiju Leopold i u stvari biti svedok jednog velikog zaborava, gde je belgijsko društvo svesno, planski, kolektivno potisnulo sve ono što je strašno vezano za ovog kralja, koji je najmonstruozniji vladar sa stanovišta humanosti 20. veka, a prigrlilo je i prihvatilo sve ono što je Leopold, opljačkaši Zair, podigao u Briselu i napravio drugi Pariz u Evropi. Dakle, i to treba da imamo u vidu kada razgovaramo o ovim stvarima. Belgija donosi civilizaciju u Kongo. To je ključna rečenica svih belgijskih čitanki. To je uvodna premisa u Muzej Afrike u Belgiji. Dakle, oni se i danas toga ne odriču, oni dalje smatraju da su oni doneli civilizaciju u Kongo i to jeste problem čoveka, ajde da kažemo, severne hemisfere ili zapada, možda još bolje. Što smatra da je njegov oblik, način života, organizacije društva, privredne eksploatacije, pa ako hoćete tako i društvenog uređenja u današnje vreme, apsolutno dominantan i jedini moguć. Znači, sve drugo nije civilizacija. Takav stav je bio ovde i takav stav je zapravo opravdao tu brutalnost o kojoj smo govorili. Iza toga smo se bavili nemačkom jugozapadnom Afrikom, odnosno Namibijom, koja nije odnela tolike milione žrtava, ali je bila uvod u prvi genocid u 20. veku. Cela priča je počela oko toga koliko metara ima jedna milja. Većinu vas sam pitao, imali dobrovoljaca da odgovore na ovo pitanje, koliko metara ima jedna milja. Nema onoliko koliko vi mislite, jer stara nemačka milja, kako su Nemci tumačili svoj ugovor o kupoprodaji zemlje, je negde oko 5 puta veća od engleske milje koju mi pamtimo. I odatle su počeli problemi, od te prve prevare. Ponosna plemena Herero i Name su ustale 1904. godine. Nemačka je poslala Lothara von Trotu u bitku sa njima i desio se prvi genocid u 20. veku. Ubijeno ili umrlo od žeđe, gladi i bolesti oko 80% pripadnika plemena Herero, odnosno 50% pripadnika plemena Nama. Većina preživelih je odvođena u 5 koncentracionih logora, gde su izrabljivani, mučeni i podvrgnuti raznoraznim eksperimentima. Lobanja crnca je kraća i plića, u nju zaprimski staje manje mozga, što je definitivan dokaz superiornosti bele rase. Verovao je dr. Eugen Fischer, poznat imperialni patolog početkom 20. veka, profesor i učitelj, još poznatijim kasnije učeniku Jozefu Mengeleu, zlo poznatom naravno. Preko 300 glava, lobanje i oko 6000 delova preneseno je u Nemačku radi podrške rasnoj teoriji, radi izučavanja na nemačkim univerzitetima. Nakon 100 godina ćutanja, nakon 100 godina prosto tihovanje u Nemačkoj po ovom pitanju, desilo se neobavezno izvinjenje nemačke vlade. Upravo povodom 100-godišnjice tog masakra. Za one koji nisu ovo ispratili, Lothar von Trota je sabio te ljude, civile, kompletne žene, decu u jedan kanjon, zatrovao sve izvore vodom, branio im da se vrate svojim kućama, a one koji su preživali tu golgotu protera u pustinju. I rekao je, oni više nikada neće kročiti na nemačku teritoriju. Znači, zemlja s koje su te ljudi vekovima živjeli je proglašena nemačkom teritorijom i to je bio osnov za tu vrstu odmazde. Prvih 20 lobanja na sramotan način vraćeno je 2011. godine. Studenti na jednom univerzitetu u Nemačkoj su zviždali povodom protokola koji je to tako organizovao, da ne detaljišem. Došlo je do ocene o počinjenom mogućem genocidu od strane predsjednika Bundestaga, to je bila privatna njegova ocena. Nemačka pokušava da to reši u privatnim razgovorima sa namibijskom vladom, koju više ne čine plemena o kojima smo pričali. Međutim, postoje nada, postoje aktivnosti nevladnih organizacija koje traže da dođe do razgovora sa direktnim potomcima, ne bi li im se izvršila pravedna naknada kakva takva. Elem, da ne gnjavim sa ovom pričom, jednostavno genocid je očigledan, on je počinjen pre Međunarodne konvencije o genocidu, ali odgovornosti se ne može pobjeći. Samo je pitanje da li se previše ili prebrzo očekuje od Nemaca da priznaju to što su počinili. Zamislite, 100 godina je prošlo. I to je jedna od stvari koju treba da imamo u vidu kada govorimo o našem suočavanju sa prošlošću. I dolazimo u stvari do naše prave teme, dolazimo do početka priče, dolazimo do priče o Holandskoj Indiji. Kažu da je suočavanje... Molim? O priče o Holandskoj Indiji koja će postati Indonezija, da. Kažu da je suočavanje sa prošlošću eliminacioni test demokratije. Otkrivamo kako na tom testu prolazi holandsko društvo i saznajemo šta iz njihovog iskustva možemo naučiti. Pričamo o potresnim događajima iz novije istorije teritorije Indonezije, najveće ostrvske države na svetu kojom je Holandija upravljala i koju je brutalno eksploatisala 350 godina. Postavlja se pitanje zašto je tema suočavanja sa prošlošću za mene kao autora bila interesantna. Da li sam taj mini serijal o iskustvima demokratskih društava uzeo da ta društva proglasim licemernim, da ukažem na njihovu dvoličnost, da kažem da se od nas previše i premnogo traži za razliku od matičnih društava? Ili je možda motiv bio da sve moguće opcije, sve moguće činjenice poređamo i da onda sami razmišljamo da li je to zaista aktualno pitanje i koliko je to pitanje za nas važno s ove distance prema zločinima o kojima govorimo. Mislim da je pitanje izuzetno aktuelno. Ja sam politikolog po vokaciji. Sada je to već svima jasno, a onima koji su politikolozi, koji su uopšte društveni istraživači, bilo je jasno i mnogo ranije. Upravo prisustvujemo jednom međunarodnom instrumentalizovanju, rekao bih, pitanja genocida, jednom međunarodnom pritisku kojim je izložena Turska, konkretno. Vi vidite da od kada je Turska svoju spoljnu politiku na neki način okrenula od punog profila politike zemalja NATO pakta, da od tog momenta počinje nova tura pritisaka vezano za genocid na Jermenima. Nema nikakve dileme da se desio veliki zločin u Turskoj, znači da su Jermeni silno stradali. Nema nikakve dileme da i sama turska vlada to priznaje, ali ne želi da to oceni kao genocid. Ona poziva na istraživanje na tu temu. Nema dileme da je to bilo na kraju Prvog svjetskog rata, kad su zemlje saveznice stisle Tursku sa svih strana, kada je bilo velikih turskih zločina, naročito nad Jermenima, ali i nad Pontima, Grcima iz Male Azije, ali je također bilo i zločina prema Turcima od navedenih nacionalnosti. Međutim, interesantno da se sada bira moment, pa će mnoge zemlje osuditi u svom parlamentu taj zločin kao genocid, a u međuvremenu neće imati jasan stav prema događajima iz njihove prošlosti, za koji se meni čini da je mnogo očigledniji kao genocid nego ovaj primjer sa Turskom, koji je deo unutrašnjih previranja, koji je zločin par excellence prema jednom narodu, kakav su stari narodi Jermeni. Dakle, zato mislim da je ova tema suočavanja jako interesantna. I sa druge strane, mislim da pojedine lekcije koje ovdje možemo naučiti jesu za nas i tekako značajne. Današnja priča o holandskoj odgovornosti posebno. Rekli smo da smo pričali o Slobodnoj državi Kongo, o jednom kralju, strašnom kralju Leopoldu, o brutalnoj pljački Zaira i o kolektivnom zaboravu belgijskog društva koje prisvaja sve blagodeti Leopoldove izgradnje, on je bio kralj graditelj, a kolektivno potiskuje to da je on vinovnik zločina koji se meri milionima žrtava u današnjem Zairu. Pričali smo, podsjetili se o Nemačkoj jugozapadnoj Africi, današnjoj Namibiji, o prvom genocidu u 20. veku, ovo ponavljam jer će ovaj deo ići na internet. Govorili smo o tome kako nemačko društvo jako teško se suočava sa ovim događajima koji su toliko očigledni da imaju genocidan karakter da prosto današnji um modernog čoveka ne može da shvati šta je problem da Nemačka istupi u punom formatu, u formatu pune odgovornosti. Ali danas pričamo o Holandiji, pričamo o zemlji koja je to nekako drugačije sve rešavala i amortizovala. Holandija je za nas veoma interesantna jer Holandija je donela određene odluke i preuzela određenu odgovornost vezano za događaje iz naše neposredne prošlosti. Zbog izveštaja o ulozi Holandije u Srebrenici, holandska vlada, celokupna vlada, podnela je ostavku 2002. godine. Holandski sud niže instance doneo odluku da su Holanđani, odnosno holandske mirovne trupe u okviru Ujedinjenih nacija, odgovorne za smrt 350 muškaraca, ali se na tu odluku žalila njihova vlada. Sud je tada utvrdio da su Dutchbat, holandske trupe, evakuisale 350 muškaraca i oduzeli im šansu da ne budu u blizini bosanskih Srba. Žalbeni sud je najprije utvrdio da je odgovornost Holandije 30%, dakle, nakon nižeg suda koji je proglasio punu odgovornost države Holandije, apelacioni sud je ocenio da je ta krivica može da se meri procentima 30%, da bi na kraju Vrhovni sud tu brojku smanjio na 10% i rekao je da je postojala određena verovatnoća da se spreči to što se desilo i da Holanđani u tom smislu snose određenu dozu krivice. Iako ovo deluje malkice berzanski za naše poimanje zločina i kazne, dakle, nama nesvojstveno na ovaj način ocenjivati krivicu, ipak se mora uvidjeti da je Holandija gotovo jedina država koja je preuzela odgovornost za činjenje, odnosno nečinjenje sopstvenih pripadnika Ujedinjenih nacija. Da je to jedina vlada koja je preuzela makar delić odgovornosti za nešto što se dešavalo, a po mom skromnom mišljenju, velika većina zapadnih vlada imala i tekako veliku odgovornost za događaje koje su se desili na našem tlu. Ovo je nešto što treba da imamo u vidu sad kad budemo čuli ovu lekciju o holandskoj odgovornosti za konkretno činjenje njihovih trupa. Holandska Indija ili današnja Indonezija je zemlja koja broji 260 miliona stanovnika prema procenama iz 2016. godine. Njen glavni grad, Džakarta, uže gradsko područje broji oko 10 miliona stanovnika, a šire gradsko područje oko 30 miliona stanovnika. To je zemlja 13.466 ostrva, od kojih je najveća Java, i na tom ostrvu živi 140 miliona ljudi. To je zemlja koja je veliki proizvođač nafte, iako je u posljednje vreme gotovo prepolovila tu proizvodnju. Potom veliki proizvođač gasa, potrebe prirodnog gasa daleko nadmašuju 2 ili 3 puta, odnosno proizvodnja nadmašuje 2 ili 3 puta vlastite potrebe. Veliki proizvođač pirinča i najveći svetski proizvođač palminog ulja i kaučuka. Ta proizvodnja palminog ulja skupo košta prirodu Indonezije, krče se šume, prave se plantaže i jednostavno vidjet ćete kakav je odgovor prirode na to. To je zemlja u kojoj je islam dominantna religija. 87% stanovnika se ispovedaju islam i oni su suniti. Šita ima u zanemarljivom procentu. U toj zemlji je prisutno hrišćanstvo, pre svega katolicizam i protestantizam. Katolicizam kao posljedica jednim delom portugalskih otkrivanja i početnih upravljanja kolonijama, a protestantizam kao posljedica 350 godina holandske vladavine. U toj zemlji su prisutni hinduizam, budizam, konfučijanizam. Nema veliki procenat vernika koji ispovedaju ove vere, ali su vrlo uticajni u tom društvu. Naročito kineska zajednica, koja ima možda 1%, ima vrlo važne poluge u privredi Indonezije. Indonezija je zemlja koju čine 634 etničke grupe i podgrupe, koje koriste 1400 različitih jezika. Ovo je mapa etničke šarenolikosti Indonezije. Jedinstvo u različitosti je nacionalni moto. To je zemlja neverovatnih pejsaža, možete i sami zamisliti zemlju koja ima preko 13.000 ostrva, zemlja neviđenog bogatstva prirodnog i životinjskog posle Brazila, to je druga zemlja na svetu po prirodnim resursima, ali to je zemlja koja dobija surov odgovor prirode, ja bih rekao. Zemlja stravičnih vulkanskih erupcija, zemlja strašnih zemljotresa, ogromnih tsunamija, sećate se žrtava relativno skoro. Moguće je da priroda vraća udarac, jer je čovek u toj zemlji od vremena kad su ih arapski trgovci otkrili i počeli eksploataciju začina do današnjeg dana nemilosrdan prema samoj prirodi. Holandska Istočnoindijska kompanija je sa mandatom poverenog državnog suvereniteta počela sa osvajanjem i zauzimanjem teritorije Indonezije još početkom 17. veka. I ovde imamo primer, sličan primjeru iz pominjanog Konga i Namibije. I ovde je jedna privatna aktivnost privrednog karaktera pretvorena u javno-privatno partnerstvo sa državom Holandijom, koje će završiti kao što je završilo i na prethodna 2 primjera. I ovo će na kraju biti državna kolonija holandska. Koja je Holandska Istočnoindijska kompanija? To je bila najmoćnija privredna kompanija, najmoćnija trgovačka kompanija toga vremena. Nije joj bilo ravne. Engleska Istočnoindijska kompanija je dugo kaskala za njom i tek nakon 4. englesko-anglo-holandskog rata ona je uspela da se približi holandskoj kompaniji koja je iza toga ubrzo i bankrotirala. Ovo je prva kompanija koja je izašla na berzu. Dakle, ranije ste imali obveznice na teret u brodovima. Neko može da uplati sumu i time mu se garantuje da će ono što brod doveze dobiti po povoljnijoj ceni. A ovde je reč bilo o dugoročnim obveznicama na 10 godina koje nisu davale, odnosno, pardon, o akcijama na 10 godina koje nisu davale pravo upravljanja. U stvari je reč o spletu, o mreži manjih trgovaca koji su se dugo sukobljavali oko plena u Indoneziji i onda je država rešila da uvede red, naterali ih je da formiraju jednu vrstu udruženja i oni su kao takvi istupali. Imali su pravo upotrebe sile, država im je prenela to pravo, imali su pravo nametanja civilizacijskih standarda i običaja holandskog društva i oni su zaista zaposeli Indoneziju, barem onaj lučki deo i ključne plantaže koje su im bile ključne za eksploataciju. Pričamo dakle o zemlji koja ima ogroman broj stanovnika. U tom vremenu govorimo o desetinama miliona stanovnika. Glavni prihodi Holandske Istočnoindijske kompanije poticali su od trgovine začinama, koji su gajeni kao monokulture na Molučkim ostrvima, što znači svako ostrvo je imalo samo jednu vrstu začina da gaji. Da li je to bilo zbog racionalnije proizvodnje ili eventualno zbog odvajanja tehnologije, načina i tako dalje, to je sad već pitanje za razmišljanje. Drugi važan izvor prihoda je bio nekakav procenat u međusobnoj trgovini među tim ostrvima. Govorimo o ogromnom broju ljudi, govorimo o vremenu u kome to nije bila jedinstvena teritorija kao jedinstvena država, nego su Holanđani zauzimali, rekao sam, luke i plantaže, ali tu su parcijalno bili i Englezi i Portugalci. Dešavala se međusobna razmena i holandska kompanija izuzetno profitirala od toga. Rekao sam, ona je bila najmoćnija trgovačka firma tog vremena. Kažu da je posjedovalo oko 4700 brodova u ovom periodu i da je prevezla preko 10 miliona ljudi. Znači, govorimo o brojkama koje su i danas impresivne. Međutim, kriza u upravljanju, anglo-holandski ratovi doveli su 1798. godine do propasti kompanije, do njenog finansijskog sloma i teritorije preuzima holandska država. Dakle, sličan model, odnosno identičan model kao u Zairu i kao u Namibiji. I od tog momenta nastaje ekspanzija prema unutrašnjosti. Dakle, holandska država nije se više zadovoljila samo lukama i plantažama, već je krenula i prema unutrašnjosti da konstituiše svoju vlast i unutar indonežanskih plemena društava. I to je trajalo. Zato im je trebalo mnogo vojne sile. Njihove izvršioce najčešće su činili nemački dobrovoljci. Preko 50% u jednom momentu njihovog osoblja, holandskog osoblja u Indoneziji su u stvari bili nemački dobrovoljci. I tako je bilo i u nekim drugim evropskim zemljama. Paralelno s upravom holandskom, sa brutalnom eksploatacijom, sa strašnim uslovima te eksploatacije, počele da jača svest među lokalnim stanovništvom o potrebi da se nešto menja. Islam su u Indoneziju doneli arapski trgovci. Islam je urodio plodom, kao religija je našao svoje utočište među lokalnim stanovništvom i na određeni način se širio kao neka vrsta otpora jednoj protestantskoj svesti, koje smo govorili malo pre, je već u to vreme razmišljala o deonicama, o kapitalu, o profitu i tako dalje. Sa druge strane, islam kao religija, društvenu organizaciju, solidarnost, podršku vidi drugačije i to je urodilo plodom kod indonezijskog stanovništva. Jedan od njihovih ključnih lidera, za našu priču u stvari ključan, je Ahmed Sukarno. On je bio nacionalista, predvodnik nacionalnog pokreta. Iako ga mnogi od nas pamte u zagrljaju Josipa Broza Tita, on je bio veliki protivnik komunista. Dakle, veliki protivnik komunista, nekoliko pogroma komunista izvršio, a bio je jedan od osnivača nesvrstanih, zbog toga ga spominjamo u Titovom kontekstu. Nacionalisti su rasli, Sukarno je propovedao, Holanđani su bili obazrivi, preventivno su ga 3 puta stavljali u zatvor, ali on iz zatvora izlazio svaki put sve jači. Bio je strpljiv, bio je spreman na kontakt, na razgovor. Nije bio pristalica teorije da se Holanđanima može da se pravi dogovor, bio je pristalica teorije da treba sačekati pravi moment i podići veliku pobunu. Holanđani su to znali, držali su ga na oku i kad je izbio Drugi svjetski rat, kada su oni se povukli, mogu slobodno kažem, pobegli iz Indonezije, imali su namjeru da ga povedu sa sobom u Australiju, da mu ne bi ostavili prostor za delovanje, ali spletom okolnosti ratnih to se nije desilo. Dakle, Japan ulazi u Indoneziju, okupira je. Holanđani ne pružaju otpor, beže odatle, ostavljaju zemlju i Japan nastavlja s eksploatacijom. Neko bi rekao na još brutalniji način, neko bi rekao terorom. 4 miliona žrtava je bilo za vreme japanske okupacije. No, ipak, Sukarno smatra da s Japancima treba sarađivati. Ovaj podatak je meni interesantan između ostalog zato što možete da mislite kakav je bio i holandski tretman kada Sukarno smatra da su Japanci manje zlo od Holanđana za indonežansku zajednicu. Sukarno ulazi u pregovore sa njima. Oni vladaju putem indonežanskih kneževa, ostavljaju mu prostor za njegovo političko delovanje, podržavaju ga u borbi protiv komunista i protiv holandskih saradnika. I pred kraj rata Sukarno odlazi kod japanskog cara, biva odlikovan, večera sa predsjednikom japanske vlade i dobija obećanje da će Indonezija dobiti nezavisnost. To obećanje nije bilo vremenski oročeno, ali je bilo javno izrečeno. Ipak, 15. avgusta 1945. godine Japan kapitulira na tlu Indonezije i dolazi do dogovora između Japana i zemalja saveznica o tome da Japanci upravljaju ostrvom do ponovnog holandskog preuzimanja. Sad zamislite taj istorijski apsurd. Dakle, ozlogašeni neprijatelj, Japan, 2 puta napadnut atomskim bombama na samom kraju rata, dobija mandat da upravlja ostrvom dok ga Holanđani ponovo ne preuzimaju nazad. Kakav tretman u tom momentu ima indonežansko društvo, 10 miliona ljudi, ogromni resursi, nego isključivo tretman ratnog plena. Ali na terenu se dešava nešto drugačija situacija. Japanski vojnici uglavnom predaju oružje nacionalistima Sukarnovim, vraćaju se u svoje kasarne i čekaju Holanđane i saveznike da uđu na tlo Indonezije. Nakon kapitulacije, formalne kapitulacije Japana, 15. avgusta, Sukarno podstaknut svojim pristalicama na velikom skupu sa 1 milion ljudi proglašava nezavisnost Republike Indonezije. To se desilo 17. avgusta 1945. godine. Japan nije zadovoljan tim jer to Japanu pravi dodatne probleme, pokušavaju da mu to ospore, ne uspevaju, Holandija naravno to ne priznaje i tada dolazi do 4-godišnjeg rata za nezavisnost. Od 1945. do 1949. godine, rata koji je odneo 300.000 žrtava. Hiljade su potpuno relevantna stvar. Dakle, mi govorimo o zemlji u kojoj je Japan iza sebe ostavio 4 miliona žrtava. Govorimo o zemlji u kojoj je Japan za nacionaliste kao najmoćniju partiju bio najpoželjniji partner. Dakle, zemlja koja gubi 1 milione ljudi u pojedinim društvenim događajima, prema 300.000 žrtava možda nema odnos kakav bi imalo neko drugo društvo ili kako se nama to čini. Međutim, ipak, iz tog perioda su neki događaji bili vrlo bolni i protežu se do današnjeg dana. Holandija je sa više eufemizmom nazvanih policijskih akcija, u stvari bilo je reč o vojnim akcijama, pokušala da suzbije i uspela da suzbije deo otpora i da povrati veći deo teritorija i u okviru tih akcija je počinila niz zločina. Masovnog streljanja stanovnika i boraca, mučenja. Međutim, ništa od toga nije ni blizu onih priča o Namibiji i o Kongu. Dakle, potpuno realno pokušavamo da govorimo o tome. izložena međunarodnom pritisku, pre svega je SAD-a kao najvećeg finansijskog saveznika Holandije u tom momentu. Holandija nije imala kud i kraljica Julijana je 27.12.1949. godine faktički potpisala akt kojim je Holandija priznala nezavisnost Republike Indonezije. Ovo su neke retke slike, inače jako malo materijala možete naći na netu. Retke slike kako je to izgledalo, dakle masovne egzekucije, bez ikakve milosti. Mislim da ima, da, to je ona naslovna slika koju smo gledali. Šta se desilo po pitanju holandske odgovornosti? Ja sam ovo nazvao između Jave i Haga. Odgovornost na holandski način. Komandant holandskih snaga je tražio da se procesuira oficir odgovoran za masakr u Ravagedu, ali nije bilo istrage. Reč je o streljanju 430 ljudi na jednom mestu i o pojedinačnim slučajima mučenja. Holandija je 2008. godine saopštila da duboko žali zbog tog događaja, ali da veruje da je rok za istragu istekao. Posle tužbe 10 preživelih žrtava masakra, holandski sud je odlučio da se zbog karaktera događaja na njega ne može primijeniti zastarelo slučaja. I ovo je jedna jako važna stvar. Ovo je sad već jedna ozbiljna pravna retkost. Dakle, da je država, odnosno sud, institucija njena, sudska vlast, kaže nema zastarelosti, nemoguće utvrditi zastarelost za ovakav karakter zločina. I ovo govori da Holandija očigledno ima drugačiji ugao gledanja na pitanje istorijske odgovornosti nego velika većina drugih zemalja. Mi možemo da debatujemo da li je ova holandska svest posljedica činjenice da ona danas više nema ni blizu te imperijalne ambicije i interese kakve je nekad imala, neke druge zemlje imaju pa možda ne žele da se približe toj odgovornosti kao što to čini Holandija, ali je bez ikakve sumnje da je holandska međunarodna današnja principijelnost, upornost i prosto ponekad nama se čini i kako da kažem, diplomatska ekscentričnost ima pokriće i na unutrašnjem političkom društvenom planu. Holandski sud je u septembru 2011. godine presudio da je država Holandija odgovorna za masakr u selu Ravagedu, gde je ubijeno, rekao sam, 430 ljudi. Holandska vlada je u novembru 2011. otpočela pregovore o naknadi rođacima ljudi koji su pogubile holandske snage. I tu se završava priča o Holandskoj Indiji. Ali tu nije bio kraj jedne vrste žrtvovanja pojedinaca i velikog broja ljudi u samoj Indoneziji. I danas ja sam razgovarao sa ljudima koji su živeli u Indoneziji, koji su imali kontakt sa lokalnim stanovništvom. Oni kažu da jako malo se u razgovoru sa njima može osjetiti nekakav gnev, nezadovoljstvo ili, kako da kažem, antagonizam prema Holandiji kao državi iz tog vremena. To je potisnuto. U međuvremenu desili su se unutrašnji incidenti, konflikti. Došlo je do velikih međuetničkih, do velikih međuideoloških sukoba. Došlo je do pogroma komunista kada je Sukarta zamenio Sukarno. Došlo je do tsunamija, zemljotresa, vulkanskih erupcija, desetina hiljada žrtava i holandsko društvo kolektivno više nema nekakav poseban odnos prema holandskim zločinima iz tog vremena. Imaju pojedinci koji traže svoja prava i imamo holandsko društvo i holandsku državu koji su očigledno taj konflikt rešili da razreše na drugačiji način nego što smo to videli na primjeru Belgije i Nemačke. Moguće je da je i to zbog toga što taj njihov zločin nije tih razmera epskih, istorijskih, u groznom smislu kakav je ovaj prethodni, ali činjenica da postoji jedna zrelost koja se reflektuje i na holandski pogled na sva druga pitanja, pa i na pitanje odgovornosti na tlu bivše Jugoslavije. Ja ću vam nakon ovoga dela još neke neformalne informacije reći, ali mislim da, pošto su neformalne, nisu za javnost. Znači, od mene bi bilo za ovu priču toliko, a sada ćemo razgovarati. Ja vas molim da postavite pitanja, da podelite informacije vezano za ovu temu, za ova iskustva, bez obzira da li se radi o Indoneziji ili se radi o suočavanju sa našom prošlošću koju sam spomenuo. Izvolite.